Bože, u pomoć mi priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Nebeski Bože presveti, ti slikaš svjetlom ognjanim, ti kitiš sjajem divotnim, visina jasnih prostorja, ti pališ u dan četvrti, sunčani kolut plameni, put mjesecu određuješ, i crtaš staze zvijezdama. Od crne noći bijeli dan tom svjetlošću razmeđuješ, mjesecima označuješ kad počinju i svršuju. Iz našeg srca tjeraj noć, operi ljage dušama, odriši griha vezove, odvali teret krivde s nas, podijeli oče milostiv i sine jednak ocu svom, što s njim i s duhom presvetim, u kraju vladaš vječitom. Amen. Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim. Gospodine štiji života moga, pred kime da strepim. Kad navale na me zlotvori, da mi tijelo žderu, protivnici moji i dušmani, oni posrću i padaju. Nek se vojska protiv mene tabori, srce se moje ne boji. Neki rat plane proti mene, i tada pun sam pouzdanja. Za jedno molim gospodina, samo to ja tražim, da živim u domu gospodnjem sve dane života svoga, da uživa milinu gospodnju i dom njegov gledam. U sjenici svojoj on me zaklanja u dan kobni, skriva me u skrovištu šatora svoga, na hridinu on me uzdiže i sada izdižem glavu iznad dušmana oko sebe. U njegovu ću šatoru prinositi žetve radosne, gospodinu ću pjevati klicati, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim? Lice tvoje gospodine ja tražim, ne lica svoga od mene. Slušaj gospodine glas moga vapaja, milosti mi budi, usliši me. Moje mi srce govori, traži lica njegovo. Da, lice tvoje gospodine ja tražim. Ne skrivaj lica svoga od mene. Ne odbiju u gnjevu slugu svoga. Ti, pomoći moja, nemoj me odbaciti. I ne ostavi me, Bože, spasitelju moj. Ako me otac i mati ostave, gospodin će me primiti. Nauči me, gospodine, putu svojemu. Ravno me stazom povedi, poradi protivnika mojih. Bije su dušmana mojih ne predaj me jer ustadoše na mene svjedoci lažni, koji dašću nasiljem. Vjerujem da ću uživati dobra gospodnja u zemlji živih. U gospodina se uzdaj, ojunači se, čvrsto nek bude srce tvoje, u gospodina se uzdaj. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Lice tvoje gospodine ja tražim, ne skrije lica svoga od mene. Krist je prorođenac prije svakog storenja, da u svemu bude prvak. S radošću zahvaljujemo Otcu, koji nas osposobi za dioništvo u baštini svetih u svjetlosti. On nas izbavi iz vlasti tame i prinese u kraljestvo sina ljubavi svoje, u kome imamo otkupljenje, otpuštenje griha. Kristisus Isus slika je Boga nevidljivoga, prvorođenac prije svakog stvorenja, ta u njemu je sve stvoreno, na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo vrhovništa, bilo vlasti. Sve je po njemu i za njega stvoreno. On je prije svega i sve stoji u njemu. On je glava tijela, crkve. On je početak, prvorođenac od mrtvih, da u svemu bude prvak, jer svidjelo se Bogu u njemu nastaniti su puninu i po njemu, uspostaviši mir krvlju križa njegova, izmiriti sa sobom sve, bilo na zemlji, bilo na nebesima. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Krist je prvorođenac prije svakog storenja, da u svemu bude prvak, Kadko čitanje iz poslanice Svetog Jakova. Budite vršitelji riči, a ne samo slušatelji, zavaravajući sami sebe, a koji se ogleda u savršenom zakonu slobode i uzanj prione, ne kao zaboravan slušatelj, nego djelotvoran izvršitelj, blažen će biti u svemu djelovanju svome. Izbaj me gospodine i milosti mi budi. Izbaj me, gospodine, i milosti mi budi. Ne pogubi mi dušu s grešnicima, i milosti mi budi. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, izbaj me, gospodine, i milosti mi budi. Velika mi dijela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Veliča duša moja gospodina i klik će duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oceće me evo, svi narašta i zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sve to je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne, prihvati Izrela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstu njegovu dovijeka, slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Velika mi dijela učeni svesilni, sveto je ime njegovo. Neka u svemu bude proslavljeno ime gospodina koji neizmjernom ljubavlju obasiplje svoj izabrani narod, Njemu dakle upravimo svoju molitu vapijući, ljubav svoju iskaži nad nama gospodine. Spomeni se gospodine svoje crkve, od svakog je zla čuvaj i u svojoj ljubavi usavrši. Ljubav svoju iskaži nad nama gospodine. Daj da svi narodi upoznaju tebe jedinog Boga i Isusa Krista koga si poslao. Ljubav svoju iskaži nad nama gospodine. Naše bližnje obdari svakim dobrom, da im blagoslovi život vječni. Ljubav svoju iskaži nad nama, gospodine. Olakšaj teret svi koji se muče teškim poslovima, obrani dostojanstvo svi koji su prezreni i odbačeni. Ljubav svoju iskaži nad nama, gospodine. Otvori vrata svoga mirosrđa svima koji danas preminuše i pripusti ih dobrostivo u kraljestvo svoje. Ljubav svoju iskaži nad nama, gospodine. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svak i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Čuj gospodine naše prošnje, štiti nas danju i noću, Tvojim upravljanjem podogniti smo promjenljivosti vremena. Ti nas hridi naša učvršćuj. Po gospodinu našem Isu Kristu sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslovimo gospodina. Bogu hvala.